Mi ćemo danas govoriti ne predugo, ali ne niti potpuno površno, moglo bi se o tome puno više govoriti, o raskolu između Tina Ujevića i njegovog rabija, njegovog uzora i njegovog tvorca, ono što je bio Gogolj za rusku književnost, to je bio Matoš za Ujevića, njegov na neki način otac. E, a Krleža za starca, recimo to tako. I o raskidu Tina Ujevića sa pravaštvom. Kada se govori o Tinu Ujeviću, onda se često ističe taj trenutak koji nastupa koncem 1911. kada se smatra da se Tin Ujević odalečio i raskinuo sa pravaštvom i priklonio jugoslavenskoj ideji u njenoj centralističkoj, unitarističkoj, prosrpskoj struji. Njegova će zanesenost jugoslavenskom idejom koja je tako koncipirana trajati neutvrđeno dugo, ona će erozirati, on će već 1915. polako početi odustajati od nje i 1929. će svakako već biti daleko od jugoslavenske ideje. Za razliku od Trumbića i drugih pravaša koji su bili jugoslavenski nastrojeni i radili aktivnije od Ujevića na stvaranju prve Jugoslavije, Ujević se neće mijenjati svoj politički stav, on će napuštati politiku uopće sa prezirom, sa jednim gotovo uobraženim prezirom. On će se zadržati u rezignaciji, u Schopenhauerstvu i u Splendid Loneliness. I tako će proživjeti Drugi svjetski rat i ostatak života. Kao bojem i kao neko ko politiku smatra previše profanom. Uvodno u cijeloj ovoj stvari mi moramo ustanoviti, jer kada se govori o Tinu Ujeviću, onda se u njegovim identitetskim i životnim stadijima često ističe taj trenutak toga raskida koji je poznat izuzetno kao kroz tu polemiku rabija i Discipulusa u kome dolazi do njihovog snažnog i vrlo grubog polemičkog raskida koji će trajati sve do 1914. kada će skončati svoj život A.G. Matoš u Vinogradskoj bolnici. Tek će u nekrologu Matošu i malo blaže on tada u Em smo Horvati ublažiti svoj ton prema Matošu. Žestina tog sukoba i njegov raskid sa pravaštvom često se u glavama ljudi isprepliče kao jedan jedinstven događaj. I to je prva naša tema. Međutim, da bi mi tu temu i taj trenutak mogli razumjeti, mi moramo znati što je to pravaštvo. Pravaštvo nije neki zabetoniran stav ili politički program. Političkog programa u pisanom obliku niti nema do programa iz 1894. godine. To je značajno nakon nastanka pravaškog pokreta kojeg čine Starčević i Kvaternik i onog Bogi Hrvati, čuvenog znamenitog kojeg u Saboru izgovora još 1861. Starčević u jednom od svojih monumentalnih govora i trenutaka za hrvatsku povijest. Pravaštvo je, moramo dakle razlučiti što je pravaštvo u trenutku kada raskidaju svoje odnose, kad ulaze u sukob Matoš i Ujević. Dakle, pravaštvo je ukupno prvi politički pokret, prvi politički stav u hrvatskom javnom prostoru
koji ističe liberalne vrijednosti, vrijednosti Francuske revolucije i koji ističe hrvatski nacionalizam. Svaki nacionalizam je nastao neudvojivo od upravo građanskog afirmacije i emancipacije građanskog staleža, do tada on ne postoji. Nacionalizam u onom smislu kome se kaže, znači nacionalna svijest, kao svijest pripadnika običnog pojedinca nacionalnom projektu, nacionalnoj sudbini u Herderovom smislu, ne postoji do toga. Francuska revolucija je upravo jedan katalizator nastanka nacionalizama koje će dovesti do ujedinjenja Njemačke, ujedinjenja Italije i tako dalje, a tako i u Hrvatskoj do stvaranja hrvatskog pravaškog političke egzistencije pravašne. Nacionalizam je u svom nastanku i dugo još iza toga bio progresivan. On je bio nešto novo i nešto što je išlo pod ruku sa ravnopravnosti građanskog staleža. Da bi to ilustrirali, citirat ćemo Metternicha, koji je kazao kako je Napoleona Bonapartu nacionalizam stvorio i on je s njim pobjeđivao i nacionalizam ga je pobjedio. Zašto to kaže? Bitka kod Austerlica 1807. je bitka u kojoj Bonaparte sa Francuzima pobjeđuje kao sa nacijom, kao sa nacionalno svjesnim Francuzima. 1815. To je bitka Careva. 1815. on konačno gubi na Waterloo u ratu sa nacijama. Dakle, Blücherova pruska i Wellingtonova britanska nacija pobjeđuju francusku vojsku. Do tada su pobjede bile i ratovi bili između careva. I ljudi, Starčević je recimo smatrao i Jelačića, koji je bio Gajev čovjek na neki način. I prije toga Šubića Zrinskog za Slavo Serbe, za ljude koji su ratovali za drugoga. Pravi Hrvat, proto-Hrvat, pravi hrvatski patriot je za Starčevića Petar Zrinski. On je nacionalno svjestan Hrvat za Starčevića i prvi pravi primjer hrvatskog nacionalista. Dakle, nacionalist je tada bilo nešto novo, anti-aristokratski, anti-klerikalno i nešto sasvim, skoro bi rekao revolucionarno, jer su to vrijednosti koje su bile već 1815. Na Bečkom kongresu i nakon pada Bonaparte bile su snažno osuđene. Dakle, htjelo se rekonstruirati onaj svijet prije nacionalnih identiteta i vratiti lojalnost caru, a ne lojalnost zajedničkoj povijesti, krvi, jeziku i tako dalje. Međutim, tragom toga pravaši nisu prihvatili niti priznali Austro-Ugarsku nagodbu kojom je uveden dualizam i kojom je Hrvatska raspolučena u okviru Dunavske monarhije, niti su priznali Hrvatsko-Ugarsku nagodbu. Smatrali su da hrvatski narod ima svoje državno pravo izvorno koje je on uložio u 16. stoljeću i da ga on uvijek može povući natrag. I da Habsburzi nisu tu posebno nešto krivi, ali da ta bečka aristokracija, s time da je Kvaternik više mrzio Mađare, ajmo reći tako u političkom smislu, Starčević Austrijance, i on je bio germanofoban i nikoga nije toliko vrijeđao u svojim govorima koliko Austrijance i Germane, Njemce. Tvrdio je on tu strašno tvrde stvari. Odmah nakon potpisivanja Hrvatsko-Ugarske nagodbe potpisuje se i Rujanski manifest kojim se kaže da se to ne priznaje. Međutim, prolazi vrijeme
i sve je to tako, međutim, nastaje početkom dolaskom na vlast Bana Hedervarija koji je još snažnije odnarođivao Hrvatsku, se okreće i stranka prava i narodnjačka nekad pa neodvisna stranka Strossmayerovska, okreću se nečemu što se zove real politika. Oni događa se da pravaš do 1893. u Krapinskim Toplicama, čak Strossmayer kao ljuti neprijatelj Starčevića se susreće sa njim, on kaže, piše Račkom, ja ću prespavati kod tebe u Zagrebu, Rački je naravno na Kaptolu, a onda ću otići u Krapinske Toplice i tamo se pomiruju se dva velika politička rivala, dva stava o hrvatskoj budućnosti, Strossmayeru i Starčeviću. I 1894. se potpisuje nakon pravaškog programa prvog pisanog, koji je neko zazivanje federalizma, trijalizma, traženje ujedinjenja raznih dijelova Hrvatske u okviru monarhije, i dolazi nakon toga do potpisivanja okviraškog programa nakon neuspjeha na izborima, i na 1897. će biti neuspjeh oporbe na izborima, iako će oporba biti ujedinjena. Međutim, tu sad se pravaštvo već priznaje da postoji monarhija kao nešto što nije isključivo privremena volja, o čemu Hrvati mogu ovako ili onako, da postoji Hrvatsko-ugarska nagodba, da se oni tome protive i oni počinju voditi realnu politiku. 1895. dolazi do raskola Frankovaca i domovinaša i Frank, znajući da nije bitno da ima većinu ljudi u vrhu pravaštva, nego da je bitno da ima novaca, on je poduzetnik, i da ima Starčevića. Starčević je star i bolestan, dolazi do, i jedni i drugi su pristali uz real politiku i stranka prava puca na domovinaše okupljene oko časopisa Domovina i na čistu stranku prava, koji su najveći lideri bili naravno Josip Frank, Eugen Kvaternik i njegova žena Marija, koja je bila jedna od prvih žena koja je bila uistinu intelektualno emancipirana, a nije bila Katarina Zrinska, koja je bila aristokratkinja puno prije, i ona u toj situaciji Frank zauzima jednu politički smjer koji je probečki, koji postaje sve više režimski. To stvara reakciju i ti Polnegovićevi, taj veći dio u brojčanom smislu stranke prava će polako kroz utjecaje i supila i početi promišljati budućnost Hrvatske. Nakon neuspjeha očekivanja od Francuske Napoleona III. Koji je zarobljen biti kod sedana i koji vidi se da ništa, pa su imali svoju prorusku fazu koja je tinjala do kraja 1880-ih i početka 1890-ih, što je suludo za Starčevića, koji je antislaven, koji kaže ka hrvatstvu ili ka slovensku, koji je antidespot, koji je demokrat, koji je liberal, koji je progresivan, koji je sve. I frankovstvo traje kao pravaši postaju režimska stranka. Njihova su tri kraka njihove politike. Jedan je probečki lojalizam, to je ono što je nekad Starčević progonio kod obzorača, kod Strossmayerovih nasljednika, zvao ih je pogrdno Mađarovci, ima tamo pismo Mađarovca. Mađarovci je kovanica od Mađari i Tirolci, znači to su politički kvislinci, to su oni koji su, a sada on postaje bolestan i realan, postaje uz Franka na neki način upravo to. 1900 i tada će se i ta čista stranka prava, opet Milinovci od Mile Starčevića, koji je rođak mlađi
Starčević je već nakon njegove smrti, on je prvo bio uz ove, pa je onda ušao ipak u čistu stranku prava odvojiti, onda će se htjeti pravaši vratiti Starčeviću, pa će nastojati nove stranke koje će se kleti u ono pravaštvo iz 1860. Međutim, to neće više biti tako. I drugi pravac je antisrpstvo, s time da su srpski radikali živeći u Obrenovićevskoj Srbiji, koja je bila proaustrijska, bili saveznici pravašima, imali su međusobnih simpatija ne malih u tom nekom dijelu povijesti. I treća je klerikalizam. Klerikalizam je bio reakcionaran. Od početka, od Bečkog kongresa 1815. kad je još Starčević nije bio na političke scene ni blizu, on je počeo kovilirati. I Matoš, dakle 1909. mladi Tin Ujević piše, ja ću vam pročitati da ne bi pogriješio stih u 2-3 stiha u njegovoj pjesmi sonetu Hrvatskim mučenicima. 1909. piše a kukavan je Hrvat novog vremena, te pušta da ga stranac k stalnoj smrti vodi. Ne opiruć se klanju, krotko janje hodi i ne zna zbacit groznog ropstva vremena. Jasno je da to vuče onom starom Starčeviću, ako ne Kvater. Znači, to nije frankovski, pravaški. Tada nastaju i u međumladalačkim pokretima takozvani mladohrvati. Uzor mladohrvata je Matoš. Matoš je pravaš u tom smislu. Mladohrvati i Matoš priznaju da Srbi postoje, što Starčević nije priznao cijeli život, on je smatrao da su svi tri vjere Hrvati i idući narod do Hrvata su Bugari. Na isto. 1911. dakle dolazi do toga loma. Ali zašto sam ovo sve pričao? Zato da kad govorimo o raskidu Tina Ujevića sa pravaštvom, ne mislimo da je to pravaštvo Ante Starčevića iz 1860. I danas kada ljudi govore o pravaštvu, onda razmišljaju ili o pravaštvu iz 90. godina 20. stoljeća, ili misle uglavnom misle na ono što je bilo pravaštvo 1860. pa i 70. To nije bilo to pravaštvo. Tin Ujević je napadnut od strane Matoša zbog svoja dva teksta. U jednome on umanjuje Kranjčevića, koji je svetac pravaštva, koji je mučenik pravaštva, čovjek koji se odrekao karijere, on je u Bosni učitelj, on je miješa, znači pravaštvo ima socijalnu osjetljivost, nacionalni naboj i ima nešto antiklerikalnog, neklerikalnog kršćanstva. Oni su smatrali kaptol slavo Srbima, simbol kaptola su bili Štrosmajer i Rački, kasnije Mihajlović, biskup nekadašnji Mihajlović, a u svakom slučaju oni crkvu smatraju nečim proaustrijskim. Sad, u tim okolnostima u kojima se ovo događa, mladohrvati su antiklerikalni, Matoš tvrdi da su Srbi, ajmo reći, da su Srbi i Hrvati dva naroda, da Srbi su i Hrvati politički nepomirljivi, ali on boravi u Beogradu, on tamo uživa, obojica idu i u Beograd i u Pariz. Ko je išao u Pariz, taj je iza toga bio uzor mladima u bilo kom području života, jer je to bio glavni grad svijeta u kulturološkom smislu, ali u svakom slučaju Matoš kaže političko jedinstvo ili državno jedinstvo sa Srbima je nemoguće, to je neizvedivo. Ali Frank njemu ide na živce, Franka on vidi kao predstavnika fiškalije, on vidi Franka kao, već sama činjenica da je on odvjetnik, bili su i ovi, ali ne na taj način. Ima tu svega, da ne
sad ne trujemo. I on predstavlja, sad je Tin Ujević napao u svoja dva teksta preminulog Harambašića, koji je oličenje pravaštva, i Kranjčević umanjio. I odgovarajući njemu u polemici, književnoj polemici, počinje taj sukob, Matoš počinje napadati Tinojevića da ga on ponaša, da je on nezahvalan, da ima tu Edipovog kompleksa. Ali pravi razlog je ipak politički. I Tinojević odjednom u Zagrebu, u Šapcu i počinje forsirati jugoslavenstvo koje je, time da budemo jasni, to je doba kada se cijelo pravaštvo otvaralo prema simpatijama, prema jugoslavenskim idejama, iz razloga što je njihovo breme bila Austrija. Ali daleko manje nego Tin Ujević i ta linija, dakle i Anđelinović je bio pravaš i kako onaj Anđelinović, no? Vesne Pusić. I svakako Ante Trumbić, koji će kada napusti jugoslavensku ideju, koji je dio političkih Jugoslavskog odbora, radi na stvaranju Jugoslavije, na tim pregovorima. 1915. sad onda počinje rat. Prvi svjetski rat kad počne, svi su bili ogorčeni na ubojstvo Ferdinanda. Ferdinand je bio velika nada hrvatskim političkim strujama, jer on i osobito Sofija su bili skloni trijalizmu, skloni ideji da Hrvatska bude ravnopravna Austriji i Mađarskoj. Mada je najoštriji tada u svom telegramu sućuti Stjepan Radić mladi. Stjepan Radić koji je napisao o hrvatskom povijesnom pravu na Bosnu 1908. godinu dana prije ove pjesme hrvatskim učenicima. 1915. Tin Ujević boravi na svjetskoj izložbi kao dopisnik časopisa Buletin. Jedan britanski novinar izvješćuje o tome da se Srbija i Italija dogovaraju iza leđa tom jugoslavenskom, stvarajući jugoslavenskom procesu o podjeli Dalmacije i tako dalje. I pišu jedan demarš, jednu prosvjednu notu, Trumbić, Cupilo i ta elita hrvatske politike, i piše to, čak potpisuje Tin Ujević. To je prvi znak njegovog odustajanja od jugoslavenstva. Trumbić će kasnije kao pravaš, pa onda... Dakle, nije se smatralo tada da je pravaštvo i jugoslavenstvo nešto nepomirljivo. Trumbić će završiti sa Antom Pavelićem, budućim poglavnikom ispred Hrvatskog bloka u Skupštini Jugoslavije kasnije. On će se i snažno protiviti. Cupilo će doživjeti svoju tragediju duševnog rastrojstva i tako dalje. Od 1915. do 1918. Neki i njegovu Jadikovku uzimaju, Ujević se snažno razočarava u jugoslavenstvo. Međutim, to njegovo jugoslavenstvo iz 1911, 12, 13 je naivno. Ono nije, dakle, nije isto biti uz Tuđmana 1975. i 1990. Tin Ujević je Jugoslaven, unitarist, on vidi u Srbiji, on i Jovan Skerlić tvrde da je to starčevićanstvo, da je to jedan narod, samo eto nećemo ga zvati Hrvati nego Jugoslaveni. Znači neće biti, on piše te eseje svoje o hrvatskom nacionalizmu, on sa prezirom gleda na hrvatski nacionalizam koji misli da je hrvatski nacionalizam samo Hrvati. Hrvatski nacionalizam je jugoslavenski nacionalizam. Za Tina Ujevića i ne samo za Tina Ujevića. Ali to je tada naivno, dobrohotno. Ti ljudi nisu kalkulirali, za njih to bilo opasno. Znači, to je doba Fridjungovog procesa, to je doba progona takvih ideja.
kad nastaje Jugoslavenska država i kad se isplate biti Jugoslaven, Tin Ujević je već razočaran, on je već lud, on živi boemski strašno, njega su tu na Selskoj, nedaleko od mene, našli mu neku gazdaricu da živi negdje, on je bio potpuno, kao i većinu života, dakle, živio je boemski. Antimatoševski, antiklerikalan je bio u to doba i Kamov, kome je otac bio istaknuti pravaš. Za Tinojevića nisam rekao jednu stvar na početku, to je digresija, da je Krleža, iako je Krleža pokvaren i lažljiv, on je rekao da je on Tina Ujevića smatra sebi nedostižnim u pitanju poezije. Znači, da niko ne zna napisati pjesmu kao Tin Ujević, pa ni on, da je to neusporedivo. 1929. šestosječanska diktatura, u to doba zadnji put putuje u Beograd, vraća se iz Beograda Ujević i on je nakon toga rezignirani, antipolitični nejugoslaven. Takvog će ga zateći i Drugi svjetski rat, u kojem će ga Mile Budak, kojim je on dijelio i koji isto bio mladohrvat kao i Matoš i kao i Ujević i kao i Alfirević i mnogi, on će njega smjestiti u okviru sustava. 1945. dolazi neka Ujevićeva familija sa osloboditeljima, njega pitaju gdje je Tin Ujević da ga nahranimo i znaju oni da on što, ako je što zaradio da je to popio, i oni njega kažu pa tamo zna se gdje on pije, oni njega uzimaju, nahrane ga, međutim 1945. dolazi, to je bio neki oblik prijekog suda koji je izricao bez prava žalbe i bez puno ispitivanja sankcije onim književnicima koji su bili u sustavu, državnom sustavu NDH. Tadijanović dobiva 3 mjeseca zabrane objavljivanja, a Tin Ujević bome dobiva 5 godina. Poznato je na tom izricanju Tin Ujević pokazao kako je mršav i kako ima neki pojas, vremen, neki pagu i pita hoćete mi oduzeti imovinu, jer to je Tin Ujević. On je bi jako čovjek, pamte ga u Vrgorcu, koji bi sa šeširom hodao po najvećem Zvizdanu, po Kaminaru, recitirao, zapisivao. Nije bio, Kamova sam spomenuo po dekadenciji i po ovoga, Kamov je bio blasfemičniji i bio je nešto drugo. Međutim, i 1950. godine tadašnji čelni čovjek književnog saveza književnika Jugoslavije njemu kaže, eto, gotovo je, sad možeš. Do tad je on nešto su mu davali druga, treća ruka u prijevodima. Tinović je bio erudit, bio je prevoditelj, vrstan prevoditelj, čovjek strašnog intelektualnog posjeda, čovjek koji mu je, dakle, izrekao sad možeš, je bio Ivo Andrić. A Ivo Andrić nije bio čovjek koji je sjedio u nekom časopisu kojeg je izdavalo ministarstvo Budakovo, tek tako da se tamo prehrani. Ivo Andrić je čovjek koji je pregledao pakt vlade Cvetkovića Mačeka sa Hitlerom, pristupanje Prvenom paktu. To je čovjek kojeg je Hitler odlikovao, koji je bio sa Goebbelsom na ti praktično, koji je sa velikim strahom dočekao kraj Drugog svjetskog rata, ali koji je bio socijalno snalažljiv, kao i August Augustinčić, kao i mnogi drugi, a kao što Lovro Matačić nije bio, a nije ni Tin Ujević. I Tin Ujević sad tu već počinje, jer on malo onako je imao da jede svaki dan i za litru vina svaki dan i još tamo na blok, on je bio već Tin Ujević, a ne bilo tko. Dakle, to je čovjek koji je živio jako teško, destruktivno, ali koji, kada ga se optužuje neki puta za, eto, raskid sa pravaštvom ili raskid sa Matošem,
njega se može donekle mu zamjeriti jedna velika grubost koju on ima u sukobu sa Matošem, osobito što je Matoš bio bolestan. Mladi su oni tada bili. Općenito su ljudi mladi. To je ono što ljudi koji se o povijesti, ne znam, izračunajte Jure Francetić koliko ima godina, kada je smrtno strada. Imaćete sasvim drugu sliku njemu. I u bilo kome. U bilo kome. Gledajte gdje je ko bio sa 30. A nama su s 30 još mama radi krevet. Ti su ljudi već bili ili mrtvi ili skoro mrtvi. To je sasvim nešto drugo. Ali to nije pitanje naraštaja. To je pitanje pojedinačnih tih sudbina, naglih odrastanja, turbulentnih vremena i tako. Dakle, suma sumarum, raskid Matoša i Ujevića, ja mislim da je freudovski. Da je to raskid tipični između Edipa i Laja. Znači, Matoš koji je bio ja sam taj, a Ujević je bio ja nisam taj, ali bih htio biti, Pec, Dirosiju Harambašića i Krančevića, nije on jako njih vrijeđao, ali se vidjelo već da on drži njih zastarjelim. Jer njega Peru već ide. S time da ja mislim da je u Matošu, koji je u Beogradu bio doma i koji je pisao kako je Beograd njemu draži od Zagreba jer je frankofilan, a Zagreb je austrofilan, a u njemu paše jer on je iz Pariza. On bi, to je čak jedna korisnica na Facebooku rekla, Mila Perković kaže, on bi bio. Da je živio dalje, tko zna kako bi razmišljao Matoš. Naravno, nakon Prvog svjetskog rata, nakon što je kruna mijenjana životinski za jugoslavenski dinar, nakon akcije žigosanja stoke, nakon prosinačkih žrtava, pa dalje i dalje i dalje, nekada predstavnici jugoslavenske nacionalističke omladine, kao što je bio iz Odžaka Jukić, koji je pucao na komesara Cuvaja i bivšeg Bana je ukinuo sabor, kojem su asistirali budući ustaši, budući komunisti i cesareci, Pavelić i Budak, i kojeg je slavila jugoslavenstvo, oni odbacuju jugoslavensku ideju, sanjaju Hrvatsku po svaku cijenu, samostalnu, makar na papiru, i nakon šestosiječanjske diktature koje je 29. godine, kao i Velebitski ustanak, kada u to vrijeme Velebitskog ustanka cvate ljubav hrvatskih komunista i tek osnovanih Pavelićevih ustaša, koja će trajati u ideološkom smislu do početka, do 34. a u operativnom smislu možda čak i do smaknuća šefa obavještajne službe NDH Vlade Singera, Židova, koji je dostavio neke podatke koji su pomogli diverziji Zagrebačke pošte, Čuljata i Markona, i koji je onda smaknut od strane Gestapa, koji mu ured na Markovom trgu je bio jedan od osnivača tog pokreta 6. nastalog nakon ubojstva Radića, osobito i tako dalje. Dakle, ono što jedino želim reći, nemojte, dakle, mi ovoga trenutka živimo neke apsurdne političke kombinacije, one su postale tada. Ali gledajte jednu stvar u svemu tome. Postoji i u kriminalistici i u etici možda qui bono. Dakle, Ojeviću nemojte zamjerati njegovo jugoslavenstvo. On je bio Jugoslaven 1912. kad je to bilo opasno biti. Kad to više nije opasno bilo biti, nego korisno biti, on je već bio razočaran na bijeg. On je gromada. I Matoš je gromada. Ali ipak ta realnost, ja sam imao čast poznavati Đuru Pericu, imao sam čast poznavati Marka Veselicu. Njihove supruge
su vjerojatno u sebi ne jednom govorile da si malo manje mučenik. Zato što, to sad za kraj, ako je ko je izdržao do kraja, zato što nije to lako bilo. Pa čak i Veselica, osniva se HDZ kod drugog Jukića, ne onog što je pucao na svoja, na Plješević, i on je tu, uz Tuđmana, on je odmah. I opet, što ego, što program, što, i on je i dalje, i dalje, i dalje u oporbi, nije više progonjen, cijenjen je u društvu političkih zatvorenika. Mi smo par puta sam s njime razgovarao u Tkalčiću u Argentini. Đuro Perica probio toliko i tako dalje, on je bio onaj, dakle, ako se za kog HDZ-ovca može reći da je baš bio pošten, to je sigurno Đuro Perica. Ne kažem da nema i drugih, ali on je stvarno bio u poziciji da može, a nije. Eto, hvala vam lijepo. Dakle, Tin Ujević je netko na koga možemo biti ponosni i nemojmo gledati ljude izvan konteksta. Gledajmo ljude u odnosu na to kako su se oni nosili sa prilikama u kojima su se našli. I još nešto, ako neko se bavi poduzetništvom, počinje, može naći na Petra Online moj edukacijski paket koji se zove Pravni praktikum. Pravni praktikum za poduzetnike, početnike. Pa tamo može vidjeti kako znati kad počinješ biti prevarant i kako ne biti prevaren, o osnivanju trgovačkih društva, o žigu patentu, znaku žigu patentu, o tome što možemo ugovoriti, što ne, kada su ugovori ništa i kada nisu i tako dalje. Hvala vam lijepo i to je